mogu se oduprijeti svemu osim iskušenju. Lice muškarca je njegova autobiografija. Lice žene je njeno fiktivno djelo. Pravi prijatelji ti zabadaju nož sprijeda. Uvijek opraštajte svojim neprijateljima, ništa ih ne nervira toliko. Svako ko živi u okviru svojih mogućnosti pati od nedostatka mašte. Sve umjereno, uključujući i umjerenost. Umjetnost je najintenzivniji oblik individualizma koji je svijet poznavao. Ne volite nekoga zbog izgleda, odjeće ili otmjenog auta, već zato što pjevaju pjesmu koju samo vi možete čuti. Nisam dovoljno mlad da znam sve. Jedina razlika između sveca i grešnika je u tome što svaki svetac ima prošlost, a svaki grešnik ima budućnost. Imam najjednostavniji ukus. Uvijek sam zadovoljan sa najboljim. Toliko sam pametan da ponekad ne razumem ni jednu reč od onoga što govorim. Voljeti sebe je početak doživotne romanse. Budi ono što si, svi ostali su već zauzeti. Postoji samo jedna stvar na svijetu gora od toga da se o njoj priča, a to je da se o njoj ne priča. Živjeti je najrjeđa stvar na svijetu. Većina ljudi postoji, to je sve. Nikad ne mogu putovati bez svog dnevnika, uvijek treba imati nešto senzacionalno za pročitati u vozu. Nikada ne možete biti previše obučeni ili previše obrazovani. Istina je rijetko čista i nikad jednostavna.